našla ovdje potpuno drugačije poruke. Kako su uopće, kako je to moguće, kako se to poručuje? Ja bih poručio premijeru Plenkoviću da neki od nas dobro znaju komu došaptava na uho. Mi znamo čija je ovo zapravo, čiji je ovo PR potez. I poručio bi premijeru da manje sluša Roberta Kopala. Čak ni Aladrović ovdje nije kriv, nego Aladrović samo reproducira ono što je dogovoreno u Banskim dvorima, dakle da se potencira priča oko te aviobombe kako bi se maknuo fokus, dakle i da nas se sve dovodi u nekakvo stanje ratne psihoze, kako se ne bi govorilo o ministrima koji su pod istragama, kako se ne bi govorilo o rastu cijena goriva, energenata i problemima koji muče naše građane.